Pa, jučer se desila jedna situacija da Luka, što ste vi rekli, ide štirat po golu, lopta se odbije, pogodi ga u glavu, a gubiš 3-0 i lopta te pogodi u glavu, ono, to te još više ubije, to te još pogodi, sve skupa se pogodi. I sigurno da ako Luka se oprosti od reprezentacije i ne igra, da će biti za sve navijače cijelom svijeta jedna šteta i žal, jer Luka Modrić je pokazao toliko toga dobroga nogometnoga, ali se pokazao i kao vrhunski istinski profesionalac. I kad Luka pobjedi, kad Luka izgubi, on protivniku čestita i zaista se ponaša kao pravi nogometaš, kao pravi profesionalac i njemu je teško. Međutim, on će sam donijeti odluku. Ja osobno i meni će biti jako žao teško ako on tako drugačije odluči, na njemu odluka, ali sigurno je da cijeli svijet poštuje i respektira Luku Modrića, ko što vi kažete, i da je, bi bilo lijepo da nastavi.